Prva postaja. Isusa osuđuju na smrt. Gospodine, ti koji si jedina istina, stojiš pred lažnim sucima i dopuštaš da izgovaraju laži protiv tebe. Tvoje svete i pravedne usne šute. Dopuštaš to i mirno se prepuštaš očevoj volji. Imao bi im toliko toga za reći, ali ti odabireš poniznost iz ljubavi prema nama. Okoliko puta se ja bunim za malene nepravde ili nelagodnosti i želim sve krojiti prema vlastitom viđenju pravednosti. Tako često dižem glas za osobne interese i ne odustajem od ičega što mislim da pripada mojoj časti ili potrebama. Molim te, izmučeni gospodine, da mi pomogneš svladati svoje sebičnosti i želju da se dokažem pred drugima. Daj mi snage i mudrosti da u trenucima iskušenja mogu gledati u tebe i ne reagirati tako glasno na svaku ranu koja mi se nanosi. Želim te slijediti u tvojoj poniznosti. Pomolimo se. Gospodine Isuse, ti si primio na sebe sve osude koje smo mi zaslužili. Pomozi nam prepoznati grijehe kojima smo te osudili i iskreno ih okajati. Ali nisi umro samo za mene, nego za svakoga čovjeka. Daj, molimo te, da gledajući u tvoj primjer ne skliznemo olako u osudu bilo kojega čovjeka, te da uvijek imam na umu kako si iza njega podnio svoj križni put i da ga prihvaćamo u poniznosti i ljubavi. Amen. Druga postaja. Isus prima na se križ. Gledam te kako na sebe primaš teški križ. Tvoje je tijelo već previše izranjeno i onemoćalo, što ovaj teret čini još nepodnošljivijim, a ti ga uzimaš svojevoljno, bez prigovora. Ti koji nikada nisi sagriješio podnosiš teret grijeha cijeloga čovječanstva. Mogu u njemu jasno prepoznati svoje slabosti i promašaje. Ima toliko toga u mome životu čime sam te iznevjerila. Ti to znaš, osjetio si to na svojim izranjenim ramenima. A ja se želim riješiti svakog tereta i tako nevoljko pristajem na žrtvu. Tako često svoj križ želim prebaciti na tuđa ramena. Pomozi mi shvatiti da nema istinskoga života bez prihvaćanja križa. Želim te slijediti i zagrliti svoj križ. Pomolimo se. O predragi Isuse, daj mi skrušeno srce koje će znati prepoznati i okajati svaki svoj grijeh. Pomozi mi da ne bježim od ljudi i situacija koje stavljaš na moj put, već da ih prihvatim kao priliku za djelotvornu ljubav. Nauči me otkupljivati svoje grijehe, svoju obitelj, grad i domovinu strpljivim podnošenjem svakodnevice. Amen. Treća postaja. Isus pada prvi put pod križem. Kako je teško biti slab. Kako je teško biti bespomoćan i osramoćen pred onima koji jedva čekaju da poklekneš. Još je teže prihvatiti da možeš svojim padom razočarati one koji vjeruju u tebe. Ti padaš da mi pokažeš da put u svetosti nije problem pasti. Nije problem ako ti teret postane neizdržljiv i pretežak. Ali problem je ne ustati i ne krenuti iz početka. Ja bih po svaku cijenu htjela svoje padove sačuvati od očiju javnosti. Željela bih izbjeći podsmjehe onih koji jedva čekaju moj pad. Još više, željela bih zaštititi od tog prizora one koje volim. A ti me učiš da treba prihvatiti i svoje padove. Tako nisam više ja ona koja sve čini u svojoj snazi. Tada dopuštam da Bog pokaže svoju veličinu. Tek kada sam ja bez snage, gospodin može pokazati svoju snagu. Želim te slijediti i prihvatiti da mogu biti slaba. Pomolimo se. Gospodine, ti koji si dostojan svake slave i časti, dopuštaš da budeš posramljen na očigled svega naroda. Ljubiš me više od svoga dostojanstva. Pomozi mi da ja živim tako da više ljubim druge nego vlastiti ugled. Pomozi mi da nikada ne izgubim čovjeka kraj sebe radi ponosa u sebi. Amen. Četvrta postaja. Isus susreće svoju svetu majku.
kako je teško susresti osobu koja je još teže od tebe kada te vidi u boli. Majčino srce puno je samilosti i ljubavi i uvijek želi najbolje svome djetetu. Njoj najteže padaju naši neuspjesi i porazi, a najgore je kada ne može ništa učiniti da nam pomogne. Ti si, Gospodine, dopustio da te tvoja sveta majka vidi upravo u takvoj situaciji. Niti ona nije bila lišena patnje koju si odlučio nositi za nas i naše spasenje. Naše odluke su nešto za što sami snosimo posljedice, ali kada to povrijedi ljude oko nas, to je nepodnošljiva bol koja razara oba srca. Mi bi, Gospodine, htjeli zaštititi naše najbliže od boli koje nam se događaju. Htjeli bi im uljepšati i ublažiti situaciju. Tako često se ne odlučujemo na ludost ljubavi upravo da bi zaštitili ljude oko nas. Ali ti nas učiš da ih ne možemo zaštititi. Ti dozvoljavaš da tvoja majka vidi onakvu sliku kakva uistinu jest, bez obzira na cijenu. Pomozi mi da ne skrivam svoje padove pred onima koje volim. Daj mi hrabrosti pokazati im pravu sliku stvari. Oslobodi nas želje da mi budemo njihovi spasitelji i daj nam mudrosti koja će tebi prepustiti ti ulogu. Želim te slijediti i biti iskrena s onima koje volim. Pomolimo se. Gospodine Isuse, toliku sam bol prouzročio tebi i tvojoj majici svojim grijesima i slabostima. Toliko je toga lošega učinjeno u najboljim namjerama. Molim te milost iskrenosti prema sebi i drugima. Ne želim te rastuživati svojim pokušajima da budem jak. Mario, ti poznaješ moje srce. Učini ga poniznim i krotkim poput svojega. Peta postaja. Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Gospodine, gledam te iscrpljenog i izmučenog od nepravde. Toliko si slab da ne možeš nastaviti dalje. Nitko od ljudi nije se udostojio pružiti ti pomoć, te su morali prisiliti stranca da ti pomogne nositi križ. Nitko od onih kojima si pomagao, vraćao vid ili ozdravljao od zlih duhova, nije bio blizu da ti pruži pomoć. Ostavljenost koju si osjećao puno je gora od fizičke boli koja je bila u tvome tijelu. I dalje ostaješ ponizan i vjeran svome putu. A ja sam tako često spremna odustati kada ne dobijem željenu podršku. Pomozi mi da po tvome primjeru ne odustajem od svojih križeva čak niti onda kada nema nikoga da mi pomogne. Daj da ne tražimo drugih da osjete, razumiju ili liječe moje rane, već da u poniznosti srca predajem tebi za spasenje sebe i drugih, te da s punim povjerenjem gledam u tvoju providnost, u vjeri da ćeš i meni na put poslati Šimuna Cirenca u datom trenutku. Želim te slijediti u ustrajnosti. Pomolimo se. Gospodine, tebi su znana sva moja očekivanja i svi moji odnosi. Pomozi mi da strpljivo nosim svoj križ i oslobodi me želja da njime opterećujem druge. Izliječi, molim te, rane nastale razočaranjem u ljude i pokaži mi jednostavnost služenja u ustrajnosti. Šesta postaja. Veronika pruža Isusu rubac. Gospodine, toliki su politički i vjerski moćnici bili oko tebe u trenucima nanošenja nepravde i nisu se usudili istupiti, izložiti, zauzeti za ono što je ispravno. Možda su bili u strahu. Možda nisu prepoznali istinu, a možda su samo išli linijom manjeg otpora. Jedna jednostavna, ali hrabra žena prelazi barijeru vojnika i razjarene svjetine i dolazi do tebe da ti iskaže ljudskost. Veronika je prešla preko svojih strahova i uspjela nadići sve prepreke jer je slijedila glas srca i savjesti. Taj jednostavni čin ljubavi i suosjećanja ostao je zabilježen u povijesti i spominjemo ga se prilikom svakog križnog puta. Kako je divna logika kojom gradiš ljudsku povijest. Već 2000 godina ne spominjemo se mnogih koji su došli do određenih titula, koji su bili važni i prihvaćeni i kojima su se ljudi divili i slijedili ih. Ali ovaj jednostavan čin iskrene žene ostaje trajna inspiracija tijekom cijele nove ere. Gospodine Isuse, želim u ovom trenutku odlučiti da ću poput nje slijediti svoje srce onda kada je to zgodno i nezgodno. Želim biti čovjek srca
kojemu nikad okolnosti i razum neće smetati da pokaže ono najljudskije u nama, iskrenu i nesebičnu ljubav koja je spremna žrtvovati se za druge, želim te slijediti u jednostavnosti srca. Pomolimo se. Predragi Spasitelju, dok razmišljam o tvojoj muci, pred oči mi dolaze svi oni koji pate od bolesti, korone, potresa, nezaposlenosti i odbačenosti. Daj mi milost da u njihovim licima prepoznam odraz tvoga iskrvavljenoga lica i pružim im toliko željenu utjehu. Pomozi mi da se ne sramim prići onima koji su odbačeni i osramoćeni i oprosti mi sve one situacije u kojima nisam imao snage i hrabrosti učiniti tako. Sedma postaja. Isus pada drugi put pod križem. Jednom posrnuti pred onima koji te ismijavaju i jedva čekaju tvoj pad, više je nego dovoljno za obeshrabrenje. A ti, evo, padaš drugi put. Tvoje su snage na izmaku, tijelo izmučeno i niti pomoć cirenca više nije dostatna, a krvnici ne odustaju. Postoje trenuci kada mislimo da je gotovo i ne možemo dalje. Čini nam se da više ništa ne možemo učiniti, a naša nas okolina ne ohrabruje. Tada, Gospodine, izgleda da si nam i ti daleko, da si nas zaboravio i imaš važnijeg posla. Dok te gledam kako bespomoćno padaš i drugi put pod teretom koji je težak i zdravom, a kamoli ne izmučenom čovjeku, znam da se mi tada bliže nego ikada. Pomozi mi, Gospodine, da ne očajavam u padovima. Daj mi sigurnost svoje prisutnosti koja je i kada sam iznova na zemlji i bespomoćna. Znam, kada sam najslabija, tada možeš nastupiti ti. Kada ne mogu pobijediti svojom snagom i kada je svijet veći od mene, želim odustati od dokazivanja i biti ponizna. Mišljenje drugih o meni i mojim borbama neće me spasiti. Jedino priznanje da sam slaba dovodi me u tvoju prisutnost. Želim te slijediti u prihvaćanju padova. Pomolimo se. Gospodine, ti si za mene podnio tolike sramote kako bih ja mogao biti očišćen od sramote koju zaslužujem. Daj da nikada ne izgubim iz vida kako si se ti koji si Bog i Gospodin odrekao svoga dostojanstva radi mojega spasenja. Oslobodi me silom svoga duha od bilo kakve navezanosti na moj ponos i reputaciju. Pomozi mi da imam povjerenja u tebe koji vidiš puno veću i širu perspektivu od one koju ja mogu dokučiti. Osma postaja. Isus tješi jeruzalemske žene. U svojoj boli ti pronalaziš razumijevanje za suze onih koji su oko tebe. Nisi skoncentriran samo na sebe i svoje probleme, a tvoj problem bio je uistinu ogroman. Na tvojim je ramenima bilo spasenje svega što diše. Ipak, vidiš i ne ignoriraš one koji su stavljeni na taj put kojim prolaziš. Ne samo da površno suosjećaš s njima, nego se potpuno zaustavljaš, tumačiš im i poučavaš ih. Čovjek ne može dati od sebe ništa što nema, ti ostaješ učitelj i u ovim trenucima. 3 si godine neumorno poučavao i očito je da te mnogi nisu razumjeli, ali ti ne odustaješ. Zaustavljaš se kraj ovih žena i još jednom daješ ljudima iskreni pogled, pouku i riječi spasenja. Ti jednostavno ne možeš prestati misliti o drugima niti kad umireš. Kakva divna škola ljubavi. A ja? O kome ja razmišljam kada mi je teško? Živim li ja tvoj primjer ili se ipak sve vrti oko mene? Kada su tebe pritisnuli svim mogućim sredstvima, dobili su nesebičnu ljubav. A što se od mene može dobiti kada me se pritisne sa svih strana? O, mili moj Isuse, želim te slijediti u samilosnoj ljubavi koja ne traži svoje. Pomolimo se. Gospodine, oprosti mi trenutke u kojima iz svoje sebičnosti nisam primijetio ljude oko sebe. Daj mi milost da okajem grijehe propustom učinjene u trenucima kada sam bio toliko zaokupljen svojim bolima i dopustio da se sve vrti oko mene. Pomozi mi da razumijem druge i puno više energije trošim na razmišljanje što ja mogu učiniti za njih, nego što bi oni trebali napraviti za mene. 9. postaja. Isus pada 3. put pod križem.
kako su teški naši grijesi. Ti nikada nisi počinio grijeha, a evo već treći put padaš pod teretom grijeha cijeloga čovječanstva. Kako li se lako odlučim počiniti neki grijeh? O nekom teškom grijehu koji još nisam nikada napravila možda ću i razmisliti. Ali tako je lako ponoviti grijehe koji su se već toliko stopili s nama da o njima više niti ne razmišljamo. A svaka naša pogreška, lakomislenost i komocija ti je jako dobro znana. Osjetio si njezinu težinu noseći umjesto mene kaznu za počinjeni grijeh. Sve moje promašaje platio si na vlastitom tijelu, a i dalje me bezuvjetno voliš. Ti ne odustaješ, niti od mene, niti od moga spasenja. Pomozi mi uvidjeti grijehe na koje sam pristala i ući u iskrenu borbu s njima. Neka me tvoj duh vodi da mogu jasno i nedvosmisleno odbaciti sve što ranjava tvoju ljubav. Želim te slijediti u svetosti. Pomolimo se. Gospodine Isuse, pomozi mi da se iskreno odreknem svakoga grijeha na koji sam pristao. Daj mi snage oduprijeti se varavim obećanjima kojima mi se grijeh predstavlja i imati pred očima cijenu koju si ti platio za oproštenje tih grijeha. Neka tvoj treći pad ojača moju odluku da više nikada olako ne padnem u prljavštinu grijeha. Molim te i za one koji ne vide da idu krivim putem. Smiluj im se radi svoje pregorke patnje i privedi ih bliže k sebi. 10. postaja. Isusa svlače. Tvoje sveto tijelo izvrgnuto je sramoti. Nakon svega poniženja koje si do sada prošao, oduzimaju ti zadnju nadu da zaštitiš svoje dostojanstvo. Tvoji krvnici ne dopuštaju ti ono što je po ljudskim obzirima normalno. Sveto tijelo stoji izvrgnuto sramoti. Gospodine, ništa, baš ništa nisi zadržao za sebe. Dao si nam se do kraja. Ja tako često postavljam granice do kojih se može ići. Donosim odluke u kojima ću ti biti vjerna u onoj mjeri koju smatram prikladnom. I ne pristajem na ništa više od toga. Omolim te za milost da probijem svoje granice, da ne postoji ništa što želim pridržati samo sebi. Pomozi mi da barem budem voljna dati ti sve. Isuse, želim te slijediti u davanju bez kompromisa. Pomolimo se. Gospodine Isuse, dok te gledam osramoćenoga, žalim za svim propuštenim prilikama u kojima sam te mogao svjedočiti, a odlučio sam sebe zaštititi. Ti koji si sve stvorio, ništa nisi zadržao za sebe. A ljudi se tako grčevito drže svojih zasluga i ponosa. Molim te da dotakneš srca svih koji su sebe stavili ispred tebe. Daruj im milost ispravnoga pogleda i pomozi im da shvate da imaju samo ono što su predali tebi. 11. postaja. Isusa pribijaju na križ. Oštri čavli prolaze kroz tvoje svete ruke koje su cijeli život činile samo dobro. Ničime nisi zaslužio bol koju prolaziš, ali tebe to ne sputava da nastaviš činiti dobro. Ti dalje sve okrećeš na dobro. U tvojim rukama ovi su čavli spasili čitav grešni svijet. Kolika je tajna u ljubavi koja se daje do kraja. Najokrutniji način smrti postao je izvor života. Ti si i u najintimnijim situacijama izvor svjetla i nade. Kada je sve izgledalo kao totalni promašaj, ti si iskoristio ludost križa da posramiš mudre. Pomozi mi da unatoč onome što se čini mudro, uvijek sve stavljati u tvoje ruke. Želim te slijediti u potpunom predanju. Pomolimo se. Gospodine, stojim bez riječi pred tvojim križem i razmišljam o svemu čime sam ti zadao udarce. Svaki moj pad bio je s tobom prikovan. Ne preostaje mi ništa drugo, nego da se duboko poklonim pred tvojim križem. Čak i u toj poziciji sam previsoko. Molim te, Kriste, oslobodi mene, moj grad i moju domovinu, bilo kakve oholosti i podari nam milost da okajamo svoje grijehe. 12. postaja. Isus umire na križu. Najveći apsurd povijesti, ovaj je trenutak. Bio si prisutan u stvaranju. Sve što postoji, postoji snagom tvojega duha,
a sada svjedočimo trenutak u kojemu je stvorenje ubilo vlastitog stvoritelja. Tišina, nevjerica, gotovo je. Samo rimski vojnik koji je stajao ispod tebe izgovara svoju ispovijest vjere. Uistinu, ovaj bijaše sin Božji. Ponekad su ljudi tako zaslijepljeni da ne mogu vidjeti istinu dok nije prekasno. Pomozi nam, predragi Isuse, poradi svoje smrti na križu, da znamo odustati na vrijeme od svojih nedjela. Odvrati nas od naših loših puteva. Pomozi svima koji te zazivaju da pronađu hrabrosti umrijeti sebi kako bi zajedno s tobom jednoga dana mogli uskrsnuti na život. Želim te slijediti u umiranju sebi. Pomolimo se. Želim ovaj trenutak stalno imati pred očima kako bi ti bio blizu u svakom trenutku svoga života, a posebno u smrtnom času. Daj mi milost da tvoja žrtva ne bude za mene izgubljena. Gospodine, pomozi mi da živim tako da mi tvoja smrt ne bude na osudu, nego na vječno spasenje. Molim te i za sve one koji su otišli s ovoga svijeta, da im ubrojiš u pravednost svako djelo učinjeno iz ljubavi prema tebi i privedeš ih u vječno zajedništvo s tobom. 13. postaja: Isusa skidaju s križa. Ne mogu ni zamisliti koliko su bol osjećali oni koji su stajali pod dno tvoga križa. Tvoje majci mač boli doslovno probio srce kada je u ruke primila mrtvo, izmrcvareno tijelo svoga sina. Je li postojalo nešto što joj može donijeti utjehu? Mario, oprosti za sve boli koje sam nanijela tvome majčinskom srcu odbacivši njegovu ljubav. Daj mi milost zaplakati zajedno s tobom radi grijeha svojih i cijeloga čovječanstva. Čvrsto odlučujem da ću donijeti utjehu tvome bezgrešnom srcu tako da od sebe odbacim svaku sklonost grijehu. Isuse, pomozi mi da poput tvoje majke ostanem uz tebe i onda kada najviše boli. Želim te slijediti do kraja. Pomolimo se. Ti si ljubljeni Gospodine htio biti nam sličan u svemu. Prošao si i kroz smrt da bi nama donio život. Tako možeš razumjeti svaki ljudski osjećaj. Molim te tvoju blizinu i utjehu za sve koji trpe. Posebno te molim za one koji su potpuno izgubili životnu radost. Neka se po tvojoj žrtvi u njima obnovi radost nade uskrsnuće. Daj da poput tvoje majke u boli ne pobjegnu od tebe, već te još jače zagrle. 14. postaja: Isusa polažu u grob. Bog koji spašava svijet nema ništa svoje, niti mjesto gdje bi ga pokopali. Niti grob u koji si pokopan nije bio tvoj. Ti, koji si Bog, potpuno si se dao na milost i nemilost nas ljudi, a ja tako grčevito želim planirati i voditi svoj život. Toliko vremena i truda uloženo u posao, auto, kuću, grobnicu. Kao da čovječanstvo ništa nije naučilo iz tvoje muke, smrti i uskrsnuća o koju svjedoči već 2000 ljeća. Oslobodi me, Gospodine, želje da svime upravljam. Daj da mi jedina preokupacija po uzoru na tebe bude vršiti volju očevu. Želim te slijediti u povjerenju u oca. Pomolimo se. Gospodine, donosimo ti sve ljude koji su se preporučili u naše molitve. Samilosno pogledaj na molbe onih koji nemaju druge nade doli tebe. Posebno te molimo za one kojima se bliži smrtni čas. Po našim ih molitvama dotakni i privuci k sebi, kako bi svi koji s tvojim imenom na usnama napuste ovaj svijet, mogli zajedno s tobom ustati na život vječni. Ljubljeni moj, izmučeni spasitelju, hvala ti na milosti da sam s tobom mogao proći ovim putem kojim si ti prošao tako davno radi svakoga od nas. Hvala ti što obnavljaš sjećanje na tvoju svetu žrtvu. Pomozi svima koji s tobom suosjećaju u trenucima boli da dožive i radost uskrsnuća. Ja znam i vjerujem da ovo nije kraj i da je tvoja pobjeda nad smrću neupitna. Izlij po ovoj pobožnosti na nas svoga duha da u nama uvijek drži živom sliku tvoga križa, ali i tvoga praznoga groba. Daj da svako tko zaplače nad tvojom mukom
i ispovjeda tvoju žrtvu za oproštenje grijeha, s tobom bude i u vječnoj radosti u zajedništvu s Ocem i Duhom Svetim. Amen. Hvaljen budi Isus Krist, raspeti naš otkupitelj i njegova pod križem žalosna majka Marija. Autorica teksta Maja Šimičić-Roksandić.